se i o novom čelniku SOA-e, jedino sam iznenađena što su se Zoran Milanović i Andrej Plenković zapravo tako brzo usuglasili. Je li vam sad ova odluka prihvatljiva? Koja odluka? Nema o tome odluka. Da Daniel Markić odlazi na čelo... To nije njihova odluka, to je odluka ovih iz Europe. Što se tiče dogovora takozvanog kršitelja Ustava sa premijerom, to više govori o premijeru da je nakon onih teških riječi se pristao dogovarati, što znači da se premijer vraća u ustavne okvire. Ali još uvijek ima niz otvorenih pitanja, kao što je kršenje Ustava po pitanju vanjske politike, gdje vlada ne surađuje s predsjednikom. To bi trebalo također riješiti imenovanje ambasadora, ali dobro, jedno po jedno valjda.